Ako u Hrvatskoj postoji mjesto koje nosi epitet male Švicarske, to je svakako Orahovica, živopisan i gostoljubiv gradić smješten na obroncima Papuka. Na mjestu gdje se isprepleću i spajaju Slavonska nizina i Slavonsko gorje, Orahovica svojom bogatom poviješću, prirodnim ljepotama i toplinom duše svojih stanovnika svakom posjetitelju ostavlja dojam turističke destinacije u koju se uvijek želi ponovno vratiti. Prvi spomen naselja na području današnje Orahovice seže još u 13. stoljeće, točnije 1228. godinu, u kojoj je nosilo ime Raholca u Križevačkoj županiji, gdje se pakračkom knezu Marcelu od plemena Teten i njegovim sinovima potvrđuje obiteljski posjed Osuvak. Kroz godine su se vlasnici posjeda mijenjali, a nakon turskih osvajanja i konačnog oslobođenja 1667. godine Orahovica postaje vlasništvo carske komore, nakon čega mijenja još nekoliko vlasnika i veleposjednika. Između dva svjetska rata područje Orahovice nije imalo svoju teritorijalnu upravnu vlast, već je jedan dio pripadao pod Kotar Slatina, a ostali dijelovi pod Kotar Našice i Donji Miholjac. Ukidanjem Kotareva 1962. godine ustrojena je općina Orahovica od dijela naselja bivših općina teritorija Kotara Orahovice. Godine 1997. Orahovica dobiva status grada. Danas je Orahovica jedna od najpoželjnijih destinacija u Slavoniji, prije svega zbog niza atrakcija i bogate povijesne baštine. Povijesno, najzanimljivija lokacija svakako je Ružica grad, srednjovjekovna ruševina koja se nalazi oko 5 km jugoistočno od grada, na nadmorskoj visini od 378 metara. Zauzima površinu od 8000 četvornih metara i najveća je takva razvalina u ovom dijelu Hrvatske. To je spomenik nulte kategorije sa sakralnom, urbanom i fortifikacijskom vrijednošću. Podno Ružice grada smjestilo se umjetno jezero kod mjesta Duzluk, koje predstavlja jedno od turističkih bisera ovog dijela Slavonije. Udaljeno je oko 1,5 km od centra grada, zauzima površinu od 1 hektara, a okruženo je pitomom listopadnom šumom. Izgrađeno je 1961. godine gradnjom umjetnog nasipa i opskrbljuje se vlastitim izvorom pitke, planinske vode. Uz samo jezero izgrađen je hotel s bungalovima koji će od ove godine biti na raspolaganju svim posjetiteljima. Između kamenoloma Radlovac i Orahovice smjestila se plemićka kurija Hercegovac, koja je služila vlasnicima Ružice grada kao udobno ladanjsko prebivalište. U povijesnim izvorima ruševine plemićke kurije spominju se u postosmanlijskom službenom popisu iz 1702. godine. Povjesničari tvrde kako je nastala davno prije, na prijelazu iz kasne gotike u renesansu. Kurija Hercegovac predstavlja rijedak primjer arheoloških ostataka u Slavoniji i Baranji, samostojeće profane građevine iz doba kasne gotike. U središtu grada nalazi se industrijsko-povijesni spomenik, parna lokomotiva koja je vozila nekadašnjom uskotračnom Gutmanovom prugom. Riječ je o takozvanoj Akcigerki lokomotivi serijskog broja 8081. Bila je to parna lokomotiva koja je vukla teretne vagone koji su prevozili građevinski materijal iz kamenoloma Radlovac. Gosti željni adrenalina svakako će se odlučiti za posjet adrenalinskom parku Radlovac, koji je smješten na području nekadašnjeg kamenoloma. Završetkom eksploatacije kamena na ovoj lokaciji, preusmjeravanjem brojnih obližnjih pritoka prema prostoru nekadašnjih iskopina, Radlovac je postao jedno od najljepših umjetnih jezera u ovom dijelu Europe sa svojom prepoznatljivom smaragdnom bojom. Uz samo jezero i preko njegove površine prolaze 2 zip-line staze koje svojim posjetiteljima koji se odvaže na vožnju oduzimaju dah. Destinacijsku vrijednost Orahovice sve više prepoznaju i sportaši, a posebno vjerni gosti su članovi malezijske nogometne reprezentacije koji ovamo dolaze na pripreme već dugi niz godina. Nije to neobično s obzirom na bogatu sportsku infrastrukturu kojom se Orahovica može pohvaliti. Svoje prve korake na nogometnim terenima ovdje je napravio i nekadašnji hrvatski nogometni reprezentativac Danijel Pranjić, čijim stopama danas nastavljaju mladi Orahovčani na terenima nogometnog kluba Papuk. Uz sam nogometni teren nalazi se i teren s umjetnom travom, zgrada s tribinom i klupskim prostorijama te slačionicama. Tik do nogometnog kluba nalazi se i višenamjenska sportska dvorana koja je sastavni dio srednje škole. Nova osnovna škola i prateća infrastruktura grade se u neposrednoj blizini sadašnje srednje škole i predstavljaju jedno od najznačajnijih ulaganja u odgojno-obrazovne kapacitete u ovom dijelu Hrvatske.
U samom središtu grada nalazi se još jedan nogometni teren s umjetnom travom koji su svojim sugrađanima omogućili nogometaš Danijel Pranjić i poduzetnik Stanko Jović, te ga predali na korištenje i upravljanje gradom. Uz ovaj nogometni teren nalazi se i košarkaško igralište na kojem će jednog dana stasati možda novi NBA igrači, poput Ivice Zubca koji je čest gost Orahovice uz koji je obiteljski vezan. Nisu u Orahovici zaboravili niti na obožavatelje bijelog sporta, za koje su izgrađena 3 teniska terena sa zemljanom podlogom. Zaljubljenicima u Bočanje dostupna su 2 sportska terena, uz koja se nalazi sjenica za predah i objed, te novo multifunkcionalno igralište za rukomet ili mali nogomet. Osim u samom urbanom dijelu grada, ljubiteljima sportskog ribolova na raspolaganju su ribnjaci u prigradskom naselju Duzluk, koji svojom šarmantnom i opuštajućom atmosferom ribolov pretvaraju u potpuno novu dimenziju. Također u prigradskom naselju Dolci nalazi se nogometni teren nogometnog kluba Došk, koji svojim kapacitetom i uređenjem zadovoljava rekreacijske i sportske potrebe stanovnika ovog dijela Orahovice. Na orahovačkim ulicama, trgovima i sportskim terenima organiziraju se i tradicionalne manifestacije poput Orahovačkog proljeća, Dana kestena i mladog vina, prvenstava u kuhanju ribljeg paprikaša i čobanca, crkvaračkog prela, craft beer festivala, sajma vina i kulena, Orahovica bike vikenda i brojnih drugih izvrsno prihvaćenih događaja. Orahovica je nedavno postala i sveučilišni grad otvaranjem podružnice Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo, gdje se obrazuju budući fizioterapeuti i primalje. Našu priču o Slavonskoj Švicarskoj završit ćemo u gradskom parku, gdje se spajaju zelenilo i svježina, stogodišnja stabla i brzaci potoka koji svojom mirnoćom u opreci s dinamikom metaforički predstavljaju Orahovicu kao grad koji nudi opuštanje i adrenalin, zabavu i spokoj, te spaja ravnicu i gorje sa svim svojim prirodnim ljepotama. Dobrodošli u naš grad.